U ovom mandatnom razdoblju cilj je proširiti zgradu vrtića, izgraditi nova igrališta, izgraditi dom za starije i nemoćne, proširiti jelensko groblje, poboljšati cestovnu infrastrukturu, proširiti turističku ponudu našeg kraja u vidu novih biciklističkih staza, planarskih puteva te uređenju postojećih, oplemeniti nekadašnju šljunčaru Dubina kroz gospodarski iskorak u vidu postavljanja solarnih panela, proširiti e-usluge naše lokalne samouprave, te i dalje biti transparentna i otvorena sredina koja privlači investitore i institucije koje ulažu u naš kraj i komunalnu infrastrukturu. Više od 50 značajnih projekata očekuje nas u ovom mandatnom razdoblju i oni će također, kao oni koje smo izgradili u prošlom mandatu, dodatno promijeniti kvalitetu života i vizuru samog mjesta. Sve smo to obećali našim sumještanima u vidu novih vrijednosti koje planiramo stvoriti u našem Jelenu. Na svim nabrojnim projektima već se uvelike radi. Već sad možemo svjedočiti obnovljenom spomeniku po humskim žrtvama, čiju smo obnovu i najavili u našem izbornom programu. Također, stari vatrogasni dom stavljen u službu gospodarstva i poduzetnika. Tu je još i izgradnja društvenih prostorija u Potkilavcu. Za sve veće projekte dalo je suglasnost i općinsko vijeće. Zahvalan sam vijećnicima koji su podržali naš program, te su prije par dana dali suglasnost za kandidiranje projekata iz programa na fondove Europske unije. Naše službe sad će odraditi ostatak posla jer nama je cilj projekte što više sufinancirati iz vanjskih izvora te iz bespovratnih sredstava. Zajedničkim snagama sa župom Jelenje također planiramo obnoviti Jelensku crkvu. Razgovor su započeli, papirologija za kandidaturu za EU fondove se prikuplja. Sve projekte i infrastrukturu koju izgrađujemo radimo zbog naših sumještana. Veselje i žamor djece ponovno se čuje na hodnicima nove škole i dvorane. Ponosni smo na činjenicu da je naša školska zgrada i pripadajuća infrastruktura među najboljima u Republici Hrvatskoj. Kada uzmemo u obzir u kakvim su se uvjetima školovala naša djeca desetljećima prije, s pravom zaključujem da naša lokalna samouprava više nije ista, te da je napravljen veliki iskorak naprijed. Ove godine krenula je i prava jaslička grupa. Vjerujem da će i popis stanovništva pokazati da nas svake godine sve više, te da ljudi svoju obitelj žele zasnovati upravo u našem zavičaju. Zahvalio bi se i djelatnicima općinske uprave na pripremi dokumentacije i koordiniranom praćenju provedbe svih projekata koje realiziramo. Hvala i našim udrugama s kojima se realiziramo komunalne projekte, ali i obogaćujemo svakodnevni život, od sporta, kulture, socijale, pa sve do zaštite imovine naših sumještana. Pohvala je našoj turističkoj zajednici koja razvija brand Visit Jelenje i trudi se da u našoj sredini bude što više zanimljivog sadržaja za sumještane, turiste i goste. Povodom Mihoje pozivam vas da nam se pridružite u aktivnostima koje smo pripremili do kraja mjeseca i da doslovno proslavimo Svetog Mihovila našeg zaštitnika. U stabilno vodstvo i većinom općinskom vijeću osiguravamo preduvjete za realizaciju projekata. Mislim da se rezultati vide i resurse koje imamo na raspolaganju pokušavamo maksimalno iskoristiti te podjednako ulagati u svih naših 17 naselja te još dodatno u naš planerski dom Hahlić koji se nalazi na 1100 metara nadmorske visine. Odradili smo najveće investicije u povijesti općine Jelenje, a sa generacijskim projektima nastavljamo dalje jer gradimo u kontinuitetu i povezujemo našu zajednicu s okolnim jedinicama lokalne i regionalne samouprave.